hvala svima. Hvala. Ispred čao. Između stranke Centar i Dalje Rešković kupla je politička najednja. Centar se spaja sa strankom i želim prezivom. Kako gledate na tu situaciju? Ne komentiramo događanje u drugim strankama. To je unutarnji politički odnos u centru. To je njihova stvar, kao što nije u redu komentirati susjede ili prijatelje što se događa u njihovoj obitelji, tako nije u redu komentirati druge političke strane. Izbori su da vratimo, jer se vidite u nekakvoj koaliciji sa centrom. Jeste li razgovarali ili moćete? S obzirom na sve stvari koje su se događale i ovo ljeto i s obzirom na način kako su pristupili nekim stvarima gdje su se recimo kada smo mi u Splitskom gradskom vijeću tražili dodatnu transparentnost kod načina na koji će se trošiti onaj kredit, čini mi se 150 milijuna eura, gdje smo tražili da to češće dolazi na vijeće, da vijeće amenuje na šta će novac ići. Kad se to odbilo, vidjeli smo da je to stranka koja se zalaže za transparentnost, ali ne transparentnost kod sebe, transparentnost kod grupe. Kada smo vidjeli kako su se primjerice ponijeli prema Tamari Visković, koji su rekli ne, ti ne možeš obnašati dužnost, bez obzira što je imala najbolji program za ravnateljicu, zato što si u drugoj političkoj opciji, onda je potpuno jasno da kod te stranke postoji jedno govorimo, a drugo radimo i teško mi je zamisliti neku suradnju s njima.